Evo nas, braćo i sestre, na vrhovima duhovnim, istina ne baš spremni za ove nivoje, ali u ovom prostoru i u ovom vremenu svešteno dejstva drugačije ne može biti, a niže nije dozvoljeno. Kogod priđe svetinji i uđe u skiniju koju nije postavio čovjek, ljudska mudrost, ljudsko znanje, ljudska sila, nego u skiniju koju je postavio Gospod, mora biti spreman da naslijedi visine duhovne, da uđe u prostor Carstva Božijega, ovo gdje se mi nalazimo, ova tačka u prostoru i trenutak u vremenu, silom Duha Svetoga biva izdvojen i uveden u jednu drugu realnost, vaistinu realnost, u jedno drugo carstvo, potpuno realno. I mnogo realnije i opipljivije od svih drugih carstava u kojima živimo, koja nam se nude i u koja bi možda neki htjeli da se uključe. Zato crkva uvijek jasno i dovoljno glasno objavljuje da je ovo carstvo Oca, carstvo Sina i carstvo Duha Svetoga. I da kogod želi da uđe, može da uđe, držeći se blagoslova Božijeg i držeći vjeru čistu, vjeru svetu, jedinu vjeru koja daje mogućnost i kojom se otvaraju vrata tog carstva. A ta vjera je vjera naših otaca, to je vjera svetih apostola, vjera pravoslavna. Samo vjera pravoslavna, braćo i sestre, u sebi sadrži silu, moć i vlast. Samo u vjeri pravoslavnoj imamo onoga koji od Oca ishodi, koji u crkvi djeluje i sve one koji se sa njim sjedine, moćno uvodi, vodi kroz život i moćno uvodi u širom otvorene dveri nebeskog carstva. Jer kako to da Duh Sveti čini bilo šta drugo, do da spasava i sjedinjuje duše naše, duhove naše sa onim od koga ishodi. I u crkvi mi zapravo i nemamo drugoga cilja, baš ni jednog, do da se vratimo u sveštenu i nebesku otadžbinu. Mi drugoga Oca nemamo, braćo i sestre, i drugog utješitelja, drugog putevoditelja, drugog spasitelja, do Duha Svetoga koji nas precizno vodi i navodi na dveri, na vrata tog carstva. A vrata nebeska otvoriše se u ljudskoj prirodi. Čovjek, braćo i sestre, ljudska priroda uvodi u nebesko carstvo, ne tvorevina, ne ono što je oko nas, ne ono što je izvan nas, nego baš u nama, u ljudskoj prirodi otvorila su se vrata nebeskog carstva i vječnog života. Istina, ne u prirodi kao takvoj. Ta vrata nemamo ni vi, ni ja po sebi, nego su ona otvorena u tajni crkve, u čudesnoj tajni pobožnosti,
bez koje nema nikakve pobožnosti do one bolesne, one prelesne, one opasne, ubitačne. Kogod u tajnu crkve, u tajnu pobožnosti nije ušao kroz čudesni dogmat o vaploćenju, o čovječenju Sina Božijeg, on, braće i sestre, praktično sa crkvom niti ima kakve veze, niti je imao, niti će imati, ukoliko se ne preumi i pokaje i pokloni toj čudesnoj tajni. Nikakva tradicija, nikakvi običaji, nikakve naše priče i duga praznoslovlja i skvernoslovlja nemaju smisla i sile da nas uvedu u Carstvo Nebesko. Ta vrata su se otvorila u očevom Sinu, koji je radi mene i radi svih nas postao čovjek. I u svojoj bogočovječanskoj ličnosti otvorio nebeska vrata svakom čovjeku. A da bismo mi ta vrata mogli da nađemo, u ovo naše vrijeme kad su mnoga vrata otvorena, kad mnogi prizivaju, pozivaju, obećavaju i nude, imamo putevoditelja, imamo mistagoga, imamo tajnu voditelja, i to najboljeg mogućeg. Imamo Cara Nebeskoga ovdje, braći i sestre, među nama. Imamo Duha Svetoga, imamo Duha naše crkve. I kogod crkvi priđe na zakonit, blagosloven, apostolski, evanđelski, svetopredanski, svetootački, Stefanov način, on mora biti doveden i uveden upravo na ta vrata. A ta vrata su upravo ova na koja evo kucamo, ovim našim jektenijama, ovim našim prozbama, i sigurni smo da će se ona otvoriti. Jer kucamo, braće i sestre, Duhom Svetim u ime Sina na vrata očevog carstva. A Otac onima koji Duhom Svetim kucaju i u ime Sina život traže, daje sve što zaištu. Tako je obećano, tako je Sin i otkrio. Što god zaištete od Oca u moje ime, daće vam. Mi smo se sabrali, braće i sestre, danas ovdje, pretpostavimo da jesmo, a dozvolimo mogućnosti da možda nismo. Ali dajmo prednost nadi, da ipak jesmo. Došli smo od Oca da tražimo maksimum, ne njegovo i ne promjenu naših pozicija u ovome carstvu i među kneževima koji propadaju, čija moć i čije misli propadnu onog dana kad duh izađe iz njih. Nismo došli da tražimo od njega bolji socijalni, ekonomski, politički, ovakav i onakav položaj. Došli smo da tražimo nešto potpuno drugo, mnogo bolje. Došli smo da tražimo ono što je i prepodobni Otac naš Stefan tražio i u svoje ime i u ime svojega naroda. Došli smo da tražimo Carstvo Nebesko. I to na vrlo konkretan način. Svetotajinski i liturgijski. Od Oca ćemo tražiti i sigurno ćemo dobiti. To niko ne može da nam oduzme, braćo i sestre. Baš niko. Nemate vlasti, nemate sile. Nema ni čovjeka, nema ni angela, nema ni demona koji može da se prepriječi i da zaustavi taj proces i težnju naših srdaca. Tražit ćemo od Oca ovdje sa našim sveštenicima, jer bez sveštenstva Otac ništa ne daje, bez crkve, bez episkopa,
Ne čuje Otac naše glasove, samo u crkvi i kroz crkvu Sina njegovog. Kroz tijelo Sina njegovog prima naše prozbe i blagodarenja. A mi ćemo Duhom Svetim, pazite kako je to tajna, kako je to čudo, obratite pažnju, jer ako nema pažnje, bit će tragedije, bit će gladi, bit će pomora, bit će najezde tuđinaca i međusobnog rata, bit će demona po kućama, u dušama, u djeci, u narodu, bit će mraka sve većeg i smrada sve težeg. Obratimo pažnju i saborno, braćo i sese, kroz liturgiju zatražimo smjelo, vrlo smjelo, Duhom Svetim od Oca, da onaj predloženi hleb i ono predloženo vino moćnim Duhom pretvori u prečasno tijelo i životvornu krv Sina svoga, da bi se njima nahranili, život primili, carstva nebeskog se udostojili još danas i ovdje. Da bismo razumjeli tajnu prepodobnog oca našeg Stefana, koji nas svojim imenom, svojim moštima, svojim silama, svojom svjetlošću podsjeća i upozorava da je to jedina naša nasušna potreba, jedina naša želja. Nema potrebe nešto drugo da tražimo, niti da se vezujemo za prolazno, truležno, sujetno, nego da ištemo smjelo ono što je i on tražio, da bismo dobili. A šta je nama potrebno i ko je nama potreban, ako ne Otac naš koji je na nebesima, ako ne Sin njegov koji je radi nas ljudi postao čovjek da bi ovako mogli da pristupamo ognjenom prestolu njegovom, da se sa takvom smjelošću dotičemo njegovoga ognjenoga tijela i da tako udobno kao djeca ispijamo njegovu bogočovječansku krv, do te mjere da možemo da skliznemo i onu drugu krajnost kao da se ništa ne dešava. Da skliznemo u onu opasnu jamu nemara, kako je nazivaju sveti apostoli, nerazlikovanja tijela i krvi, misleći da je to nešto obično, eto neki blagoslov, neki psihološki momenat i efekat, da se narod malo tješi posle svih ovih trauma. Mala utjeha, sitno utješenije. Ne, braćo i sestre, ovdje je vaistinu prisutan Bog, Otac, Sin i Sveti Duh. Vaistinu prisutan. A Sveti Stefan kao plod djelovanja Duha Svetog potvrđuje, hrabri nas, poziva ujedno i upozorava da koračamo oprezno, pažljivo i precizno, jer idemo uskim putem, vrlo uskim putem, koga mali broj ljudi nalazi, što posvjedočava i ovaj naš skromni sabor. Od toga malog broja, mali broj kreće tim putem, braćo i sestre, a još manji dolazi do kraja, do carstva. Zato praznujmo u strahu, radujmo se u trepetu i služimo sa nadom, braćo i sestre, na veliku milost i veliku podršku i pomoć Božju. A tu su uz nas i naša braća sveta, sveti oci, pa zajedno sa njima da pristupamo i da se sjedinjujemo blagodaću Duha Svetoga sa Sinom, jedinorodnim Sinom očevim, da bismo kroz njega i u njemu postali vaistinu
djeca Božja, sinovi i kćeri nebeskoga Oca. Ovdje u vremenu, da bismo takvi bili, daj Bože molitvama usinovljenoga Stefana Piperskog i svih svetih i u beskrajnoj vječnosti. Amin, Bože.